Pa prije svega čestitam svima onima koji slave ovaj dan. Bilo bi dobro da ga svi slavimo. Ovo bi trebalo biti jedan dan oduševljenja, dobrog raspoloženja, pozitivnoga i za dalji život, jer poticaj. Međutim, moramo biti svjesni da neki to ne slavi. Važno je pitanje kako bi se eventualno njih pridobilo, da tako kažem, da i oni slavi i obilježavaju ovaj dan ili neki drugi oko kojega ćemo se svi složiti. Mislim da je važno da vi na taj način sudjelujete na obilježavanju i posvješćivanju važnosti ovoga dana, a onda jer i to bude i poziv ljudima svima da još bolje se slavi ovaj dan i da još više volimo BiH bez obzira na političko ubeđenje.